Nema balkanske države i naroda s tog prostora koji nema neku vrstu odnosa sa Turskom, kaže dr. Jahja Fehratović, pojašnjavajući utjecaj Turske na Zapadni Balkan. U Turskoj je samo između 3 i 5 miliona pripadnika Bošnjaka, kao i veliki broj onih iz drugih država. Sve to govori o tome da je prirodan spoj, prirodna interes, prirodna želja i intencija Turske da na Balkanu prije svega vlada mir i da se razvijaju ekonomski prosperitet. Ako i pogledate investicije Turske u Republici Srbije, vidjet ćete da dobar dio njih vode ljudi koji su porijeklom s ovih prostora, koji su tamo ostvarili jako ozbiljne biznise, jako ozbiljan kapital, da su otvorili oni ovdje svoje pogone i tako dalje, što je jako dobro. Naglašava da je interes za mirom višestruk. I nije to samo rezultat intencija političkog djelovanja, svakako da je on najvažniji, svakako da je ono što radi predsjednik Erdogan i naš predsjednik Vučić izuzetno važno i da ono doprinosi stvaranju ambijenta da takvi ljudi mogu svoj kapital investirati na prostor Balkana, jer on postaje stabilan prostor. Bez obzira koliko su jake te veze, porijekla, rodbine i tako dalje, ako to nije stabilan prostor, to za onoga koji ulaže svoj kapital ne znači ništa. Govoreći o Sandžaku ističe, ukoliko ga svi gledaju kao prostor spajanja, onda treba biti ponosan upravo zbog kulture različitosti koja, kako kaže, ovdje najnormalnije živi i te vrijednosti treba promovirati. I ovo što će se dogoditi tokom ove posjeti otvaranja ovog puta Novi Pazar Tutin, gdje će predsjednik Erdogan doći, jedan od takvih dobrih primjera gdje mi trebamo ulagati. S druge strane, mi smo bili ljuti, mi iz Novog Pazara i Sandžaka Bošnjaci, na Erdogana i na Republiku, zato što su većina ovih investicija, fabrika i tako dalje, dolazilo do Raške i Turski. I kada do Novog Pazara u ekonomskom smislu. Ali evo, hvala Bogu, sve ovo što se radi od autoputeva, pa ako Bog da je ovog najavljenog projekta aerodroma u Sandžaku, sve to otvara sad mogućnost. Ipak za takvu promjenu odnosa zaslužena je zajednička briga za mirom, rahmetli akademika Muamera Zukorlića i predsjednika Vučića, čija je vizija bila Balkan kao prostor pomirenja i suživota Bošnjaka i Srba.